Pratimo je prst pogledom, duboko udahni, duboko izdahni, i još jednom duboko udahni i sa izdahom zatvori oči. Sa svakim izdahom koji napraviš, sve dublje i dublje se opuštaš. Svaki put kada ti dodirne rame, sve dublje i dublje se opuštaš. Svaka moja riječ te opušta sve dublje i dublje. Svaka moja riječ te opušta sve dublje i dublje. Želim da zamisliš sebe kako se nalaziš na predivnoj pješčanoj plaži. Kako potpuno opušten šetaš. Na svojim leđima, na svojim ramenima osjećaš nježnu toplinu sunca. Osjećaš pijesak kako ti se provlači između nožnih prstiju. U nozdrvama hvataš miris morske soli i čuješ zvuk daleko. Osjećaš se smiren, relaksiran, bezbrižan i spokojan. Potpuno si opušten, smiren. Uranjaš u prekrasan svijet unutrašnje relaksacije. Sada ću brojati od 1 do 3. I sa svakim podižućim brojem ti ćeš se sve više i više razbuđivati. Kada kažem 3 i pucnem prstima, ti ćeš otvoriti svoje oči. I kada otvoriš oči, osjećat ćeš se pozitivno, transformiran, ohrabren i osvježen. Kada otvoriš oči, osjećat ćeš se pozitivno, transformiran, ohrabren i osvježen. 1, 2, 3.